Dakle, prije svega, dobar dan svima i ono što moram u samom početku reći da u ovoj tragikomičnoj parodiji koja se treba dogoditi na Odboru za vanjske poslove, čiji je radni naziv spašavanje nadstranačkog vojnika Dragana, SDP neće sudjelovati. Prije svega zato jer bi očekivali minimum političke korektnosti, ali to znamo da od HDZ-a nećemo nikada dočekati, a to je da Gordan Grlić Radman danas bude ili smijenjen ili da ostavku nakon svojih kleveta, svojih rabota, svega onoga u čemu je ulovljen, jer jednostavno s njim o nečemu raspravljati definitivno smisla više nema. Jedino ako se sprema na tom odboru recitirati ljubavne ruske pjesmice ili ako nam misli prezentirati koji je sljedeći plan Hrvatske sa našim svinjogojstvom, jer znamo da je on postao strah i teret svih hrvatskih praščića i na tome se jako fino operio. Isto tako sad smo dobili informaciju da dolazi Ivan Anušić. Ivan Anušić je ministar koji nije htio sudjelovati u radu Odbora za obranu. To je bio njegov stav, iako je to njegov matični odbor, pa on to može napraviti. Ali zato će doći nešto monumentalno reći na Odbor za vanjske poslove. Voljeli bismo od njega dobiti odgovor, kad već sad dolazi tu tumačiti i elaborirati, kako komentira da je Zoran Milanović dao suglasnost da se 80% poveća vojni kontingent hrvatskih vojnika u našim NATO saveznicama koje graniče sa Ukrajinom i Rusijom. Toliko o tome da netko radi protiv NATO pakta na Pantovčaku. A i kako komentira, kad je za Hrvatsku sve nešto obvezno i mi stalno nešto moramo, da u misiji na Kosovu, koja mislim da bi ponešto trebala zanimati Hrvatsku i naše nacionalne interese, 9 članica NATO pakta je reklo da neće poslati svoje vojnike. I nikome ništa, nije se ništa dogodilo. Nije se raspao NATO pakt, niko nije izašao iz NATO pakta. Što se tiče samoga HDZ-a, jednostavno ne pristajemo da nam oni dociraju o tome što je Europska unija i što su euroatlantske integracije, jer samo da podsjetimo hrvatsku javnost, SDP-ov cilj da uđemo u te asocijacije bio puno prije nego HDZ-ov, čak i onda kad su oni rušili vladu Ivice Račana, organizirali rive, skupljali kestene i govorili da ne smijemo prodavati hrvatske generale za euroatlantske integracije i to nam ne smije biti cilj. To su očito danas zaboravili, a zaboravili su i odmah poslije kad su došli na vlast, jer su onda isporučili oho, više generala nego SDP-ova vlada, ali oni su rekli mi to moramo jer volimo Hrvatsku, spašavamo narod i onda je to sve ok. Tako da ne pristojemo da nam ta ekipa docira. Ono što bih još želio poručiti za sam kraj, dakle, SDP-ov stav je oko ove teme više nego jasan. Pozivamo Andreja Plenkovića i HDZ da prestaju kršiti Ustav, da prestaju nastupati prema Saboru kao smokvinom listu za njihove nemušte odluke, jer u Ustavu jasno piše tko sukreira hrvatsku vanjsku politiku i tko je odgovoran za hrvatsku obranu, a to je vrhovni zapovjednik. To što nečiji ego ne prihvaća onog predsjednika kojeg su izabrali građani ove zemlje nije problem SDP-a i mislim da dolazi vrijeme da Andrej Plenković proguta žabu i sjedne sa predsjednikom Republike i raščisti pitanja koja se tiču nacionalne sigurnosti, kao što isto tako i mislimo da dolazimo u fazu da se u ovo sve treba uključiti i Ustavni sud, jer ovo što trenutno gledamo, što trenutno proživljavamo je ozbiljno kršenje Ustava i svega onoga što bi hrvatske institucije trebale biti i trebale predstavljati. Ne može nečiji ego biti iznad onoga što piše u Ustavu, ne može nečiji ego biti iznad nacionalne sigurnosti i interesa hrvatskih građana. Bolje bi mu bilo da se fokusira na to kako da poštuje Ustav, ali i kako da se bavi plaćama, kako da se bavi mirovinama i kako da se bavi stranim trgovačkim lancima, bankama, telekomunikacijskim operatorima koji jednostavno gule naše građane, a vlada osim slijeganja ramena i nekih nemuštih izjava na to ne nalazi apsolutno nikakav odgovor. Osim ako je to ono što sam rekao u samom početku, a s time ću i završiti, da je ovo samo jedan jadan i nemušti pokušaj spašavanja gubitničke kampanje dragog, dobrog, nadstranačkog vojnika Dragana, ali u tome isto ne želimo sudjelovati, nego ćemo se malo strpiti i pričekati da izgubi na izborima i izgubit će. Hvala lijepo. Ne. SDP-ov stav je da očekujemo i tražimo da sjednu
predsjednik Republike Hrvatske i predsjednik Vlade Republike Hrvatske, kako god se oni zvali, jer tako piše u Ustavu. Dobro, ali konkretno kad dođe ovaj prijedlog na glasovanje, treba se još usuglasiti? Niti je još došao prijedlog, a možda netko progleda pa i sjedne s nekim. Tko zna što se može događati? A možda sam suludi optimist. Pokušavam naći u ljudima ono najbolje. Ne? Postoji mogućnost da podržite tu odluku onda? Bio je jasan stav da nećete na početku? Stav je da očekujemo odgovor da li će sjesti predsjednik i premijer. Nakon toga ćemo izaći dalje sa svojim stavima. Ali ne pristajemo na politiku da Sabor, saborski zastupnici budu smokvin list za kršenje Ustava od strane Andreja Plenkovića. Tamo sve jasno piše. Nije vrhovni zapovjednik Ivan Anušić, nije, hvala Bogu, prije toga vrhovni zapovjednik mogao biti Mario Banožić. Sve jasno navedeno.